Bravo za bjelovarski trio i hvala još jednom. Hvala naravno svima vama još jednom koji ste danas sudjelovali na ovoj svečanosti, na ovom svečanom otvorenju izložbe Raskoštarskih dvora Siksi zaustavljanja ljepota jednog vremena. Ujedno naravno i otvorenju jubilarne 25. Terezijane. Hvala svima koji su sudjelovali u organizaciji prvenstveno, zato što bez njih ovoga ne bi bilo. Doživite sve ljepote Bjelovara i naše manifestacije ova 3 dana i uživajte. Naravno uz napomenu da pozivamo sve vas, sve građane da budu odgovorni i pridržavaju se svih propisanih epidemioloških mjera. A sada vas pozivam da također uz poštivanje svih epidemioloških mjera razvijamo izložbu Raskoštarskih dvora Siksi za zaustavljena ljepota jednog vremena. Hvala i uživajte!